Nakon održanih lokalnih izbora za članove predstavničkih tijela jedinica lokalne i područne samouprave te potvrde službenih izbornih rezultata, u Lepoglavi je održana konstituirajuća sjednica novog gradskog vijeća. Na sjednici je potvrđen novi saziv vijeća koje broji 13 članova. Svoj mandat u novom sazivu vijećnici su započeli polaganjem vijećničke prisege, a nakon toga i izborom članova radnih tijela te predsjednika i potpredsjednika gradskog vijeća. Za potpredsjednike gradskog vijeća izabrani su Milan Pavleković iz HNS-a i Robert Dukarić iz HDZ-a, dok je novi predsjednik gradskog vijeća grada Lepoglave SDP-ov Hrvoje Kovač. Obzirom su se promijenile neke okolnosti, pogotovo na kozmetičke reforme lokalne samouprave, gradskih vijećnika u Lepoglavi manje, s 15 smo došli na 13, što automatski znači povećanje odgovornosti gradskih vijećnika, jer manje ljudi odlučuje za više ljudi, odnosno za građane. Vjerujem da će se ta razina odgovornosti prepoznati u njima. Oni su prvo Lepoglavčani, tek su onda članovi svojih stranaka i da je interes građana ispred političkog i stranačkog interesa. Manje više svi se u Lepoglavi znamo i bilo bi dobro da se sa strane sad ostave iskaznice, da se pogleda unaprijed i da se gleda gdje ćemo biti 2031. i da se na tome svi zajedno potrudimo odraditi ono što možemo u nadležnosti i domeni gradskog vijeća i rada gradskih vijećnika. Vijećnicima novog saziva gradskog vijeća obratio se gradonačelnik Marijan Škvarić. Uz čestitke na izboru pozvao je vijećnike da rade u interesu grada Lepoglave i građana. Čestitam svim izabranim vijećnicima gradskog vijeća grada Lepoglave, naravno na čelu sa predsjednikom gradskog vijeća grada Lepoglave. Evo, ovim konstituiranjem gradskog vijeća u punoj snazi možemo krenuti u izvršavanje svih onih programa i projekata, a prije svega sa ciljem za dobrobit svih naših građana. Ja kao gradonačelnik koji predstavljam izvršnu vlast ovoga grada, meni je obveza da predlažem dobre, kvalitetne projekte, da provodim inicijativu, sadržaje, koordinaciju, a pred svega gradskom vijeću je zadatak da saziva gradska vijeća, da u jednoj demokratskoj, kvalitetnoj, ali i brzoj raspravi donašaju odluke i potpore koje će vlastiti mene kao gradonačelnika da sve te iste prijedloge i programe i uspješno prevedem. Gradonačelnik Škvarić također je naglasio kako se nada dobroj suradnji svih izabranih vijećnika, čija će sinergija i suradnja biti na dobrobit građanki i građana Lepoglave.